nachází v soudnici. Pomoci. Cijepljene dame i poštovana gospodo, otvaram današnju glavnu raspravu. Utvrđujem da su na isto pristupili predlagatelj i tužitelj gospodin Kajfa, bez odvjetnika koji predstavlja narod židovski, te protustranka Isus Nazarećanin, također bez odvjetnice. Predmet današnje rasprave je tužba kojom tužitelj Kajfa optužuje protustranku Isusa Nazarećanina za bogohuljenje na temelju članka 100. religijskog zakona. Gospodine Kajfa, izvolite iznijeti razloge i objašnjenje svoje tužbe. Hvala sucu Ponciju na uvodu. Ovaj ovde, ovaj bogohuli, njega triba smaknit, ubit ga triba! Izvolite. Izvinjavam se još jednom, ali mi smo ga jučer ispitivali. A on samo huli, samo laži govori, da će razori hram! Lažove! Postoje li kakvi dokazi? Da postoje li dokazi? Uvijek postoje dokazi! A ja sam iskupio tri. Tri svjedoka koji govori lažima ovoga. Jedan govori mišu riječu, drugi propustom, a i dijelom se spominje. Kriv je kriv! Kriv! Neka pristupi prvi svjedok. Zaklinjete li se da ćete govori istinu, samo istinu i ništa osim istine? Da, da, zaklinjem se. Ja, Židov prvi, zaklinjem se ovdje pred časnim sudom, svojim bratom Jakom Kajfom i ovim prisutnim pukom na vjernost da ću govoriti istinu, samo istinu i ništa osim istine. Iznesite svoje svjedočanstvo. Koji sam ja? Prvi. Ja sam Židov jedan. Vlasnik sam građevinske firme Jerihonske zidine d.o.o. I ovaj ovdje čovjek je došao meni s idejom da će on za 3 dana srušiti i zazidati ono što sam ja radio 7 godina. 7 godina? Ma šta 7? 7 puta 77. To je moj dida počeo graditi, pa je naslijedio moj čača i onda sam ja to završio. Jeste još čuli kakve priče vezane za njega ovoga? Jesam, da šta nego jesam. Susjed Mate mi je rekao da mu je srušio golubice i da su mu sve krepale. Isto ti, to je broj 2. On za sebe priča da je kralj židovski. Časni sude, ovo su neoborivi dokazi. Ovaj tu! On je kriv za sva svoja nedjela. Zato tražimo jedinstvenu kaznu smrti. Ti li si kralj židovski? Govoriš li to sam od sebe ili ti to drugi rekoše o meni? Zar sam ja židov? Tvoj narod i glavari svećenički predadoša te meni. Što si učinio? Kraljevstvo moje nije od ovoga svijeta. Kad bi moje kraljevstvo bilo od ovoga svijeta, moje bi se sluge borile da ne budem predam židovima. Ali kraljevstvo moje nije odavde. Molim vas, dovedite drugog svjedoka. Zaklinjete li se da ćete govoriti istinu, samo istinu i ništa osim istine? Da, zaklinjem se da ću govoriti istinu, samo istinu i ništa osim istine. Iznesite svoje svjedočanstvo. Slušajte ovo. Znači, ja sam u hramu držala štanca za pečenje janjaca i voćaru. I došao je ovaj lik sa pričom da je on jaganjac Božji. Ođe svi moji janjac, malo je jaganjac, ali dobro. Onda je još tvrdio da je on Mesija, da je spasitelj, da je kralj. Pa kralju, čega si ti kralj? Ej, čega si ti kralj? Je li to istina? Je, došta je na uistinu. Ti si dakle kralj? Ti kažeš, ja sam kralj.
Ja sam se zato rodio i došao na svijet da svjedočim za istinu. Tko je god od istine sluša moj glas. Zahvaljujem. Uvedite trećeg svjedoka. Časni sud je taj. Dobro, si ti normal. Dalje. Zaklinjete li se da ćete govoriti istinu, samo istinu i ništa osim istine? Sve to, ajde, priđi na stola. Iznesite svoje svjedočanstvo. Čekaj. Stivan je jedan od njegovih učenika. Ovo je istina. Čuo sam za oni party u Cunningham Leskoj. Ne, krivo si ti to čuo, za to ti je sve on kriv. Znači, mi tu nismo ništa napravili, za sve je on kriv. Čekaj, čuo sam da i on i subotom radi dječi. I subotu, i četvrtak, i petak. Stani, koji četvrtak? Šta je četvrtak to bitan? Nije bitan, nego ću ti reći, krši šta triva i šta ne triva. Čekaj, on liječi subotom ili nije? Je, liječio je subotom, ja bi ja prisutan. Pa koga je liječio? Šta ja znam, liječio je bolesne ljude. Ajme, majko, kome sada da 30 srebrenjak? Čekaj, ću ja dobiti još 30 za ovaj. Šta ću dobiti 30? Daj, makni se. Časni sude, ovo su stvarno nepobitni dokazi. Ovaj tu je kriv, osudite ga više, pa pogledaj ga. Zahvaljujem. Izvedite svjedoka. Odakle si? Zar meni ne odgovaraš? Ne znaš li da imam vlast da te pustim i da imam vlast da te razapnem? Ne bi imao nadamnom nikakve vlasti da ti nije dano odozgor. Zbog toga ima veći grijeh onaj koji me predao tebi. Vlastnika! Kriv je. Osuđujete ga na smrt. Ma nisi li ti ono večer bio s njima kad su Malku uho odsjekli? O čemu pričaš? Ne poznam ovog čovjeka. Časni sude, izvolite Kain da možete oprati ruke, a evo vam i Abel.